nema potrebe da to, da to objašnjavam. Dakle, tu mogu svrstati se svi oni koji krše zakon, neovisno o stranačkoj iskaznici, recimo to tako. A kako me jučer potpredsjednik HDZ-a, kolega Branko Bačić, prozvao da sam lišen samokritičnosti i nazvao ih razbojnicima, želim reći sljedeće. Ako pogledate emisiju, bio je mali osmijeh u kutu, dakle to bi da je u pisanom tekstu bilo u navodnicima. A ovoga, ako HDZ zbog toga traži ispriku, nema problema. Ali podsjetit ću da sam od potpredsjednika Sabora Reinera tražio da iz sabornice izbaci Ivana Pernara kad je imao majicu HDZ lopovi. Dakle, ja nisam lišen uopće samokritičnosti, ja imam itekako kriterije i jednake kriterije za sve, a to možete potvrditi i pregledavajući moje izjave o gospodinu Frki Petešiću, gdje mi isto stavljaju usta nešto što nisam rekao, a to se između ostalog dogodilo i zbog toga, da i to objasnim, pa onda mogu odgovarati na sva druga pitanja, zato što je na vašem portalu N1 moja izjava o tome da mi je misterij skraćena jer nije objavljen nastavak, kažem, ali ja to ne preispitujem, to bi bio reality ili nešto tako. Dakle, ne znam točno što je bio citat, a kako je vaša kolegica me tu prekinula, možda se to nije dobro čulo. Evo, toliko sam imao potrebu objasniti ovo što mislim da imam potrebu objasniti. Političari, za razliku od građana, moraju dokazivati nevinost i to je to. Hoće li vam